Uz zvuke Beethovenove ode radosti i europske himne, novoizabrani zastupnici, među njima i Ivan Jakovčić, 1. srpnja prošle godine zauzeli su svoja mjesta u plenarnoj dvorani Europskog parlamenta. Prva zadaća u petogodišnjem mandatu bila im je izbor novog čelnika Europske komisije. Luksemburžanin Jean-Claude Juncker dobio je povjerenje proeuropske većine parlamentaraca. Zastupnik IDS-a Jakovčić također je glasovao za Juncker. Tri riječi, gospodine Juncker, vidim ključnim za vaš mandat. Ulaganja, razvoj i rast. Na tome će vaša komisija uspjeti ili pasti. Vjerujem u potrebu energetske unije, vjerujem u potrebu jedinstvenog digitalnog tržišta koji može čak postati i peta europska sloboda. Vjerujem u cirkularnu ekonomiju i od mnogih ideja koje sam čuo. Želim vjerovati da ova komisija s onim programom koji je istupila danas u sinergiji sa državama, zemljama članicama, ali i regijama, ali i gradovima, može Europu poneti naprijed. Želim vam uspjeha na tom putu. Jakovčić je čelniku europske vlade poželio uspjeh, ali u svojim brojnim istupima u Strasburu i Briselu od Junckerova tima tražio više sluha za regionalne i lokalne razvojne projekte. Kao glavni izvjestitelj Europskog parlamenta za strategiju razvoja Jadransko-Jonske makroregije, Jakovčić radi na objedinjavanju konkretnih infrastrukturnih projekata koji bi se mogli financirati europskim novcem. Sigurno najvažniji zadatak koji sam dobio u prvoj godini mandata u Europskom parlamentu je napisati izvještaj na temu Jadransko-Jonske strategije Europske unije. Kao glavni izvjestitelj u Europskom parlamentu imao sam zadatak pokupiti sve ideje, ali i razmišljanja i želje i potrebe koje imaju zemlje koje jesu na Jadranu i na Jonskom moru. Očekujem da će se definitivno dokument usvojiti u 10. mjesecu ove godine na plenarnoj sjednici ovdje u Strasburu i očekujem da će taj dokument dati jedan novi poticaj suradnje na Balkanu, ali i suradnje uopće na Jadranu i na Jonskom moru sa svim onim bitnim i iznimno bitnim projektima važnim za sve naše građane koji žive na tom našem predivnom moru. O našem predivnom, ali malom i zatvorenom Jadranskom moru, Jakovčić je na plenarnim sjednicama i sastancima parlamentarnih odbora govorio desetak puta. Upozoravao je na zapostavljenost europske brodogradnje, na zanemarivanje turizma, na probleme ribara te na nedovoljnu zaštitu prirodnih resursa Jadranskog mora. Sa svog zastupničkog mjesta Jakovčić je jasno poručio da se, zbog štetnog utjecaja na okoliš, protivi izgradnji termoelektrane Plomin 3 na ugljen. To govorim zato što u blizini postoji također nacionalni hrvatski projekat koji je uključen i u europske projekte izgradnje LNG terminala na otoku Krku. Zato pozivam komisiju i sve koji su uključeni u to da spoje taj projekat, izgradimo termoelektranu Plomin 3 na plin i iskoristimo LNG terminal koji je u toj blizini Plomina i to treba zaista iskoristiti do kraja. Uz Istru i Plomin, treće ime koje Jakovčić najčešće spominjao je Teran. Gotovo svakog parlamentarnog dana razgovarao je sa slovenskim i italijanskim kolegama, s predstavnicima Europske komisije te sa stručnjacima, lobirajući za pravo Istrijana na vino Teran. Mnogo velikih i ozbiljnih zadaća bilo ovih mjeseci, ove prve godine mandata, ali ono što mi je definitivno najdraže je naravno borba za naš Teran. Htio bih da tome uspijemo, ništa nikome ništa nećemo uzeti, Slovenija ima pravo na svoj Teran, Italija na svoj, ali hvala Bogu i mi imamo pravo na svoj Teran. Tako da evo to će biti ono što će u svakom slučaju me najviše me motiviralo i najviše me motivira da ustrajem u tome da Teran napokon bude priznat onako kao što zaista i jeste i treba biti priznat. I da se mi Istrijani naprosto našega vina Terana ne možemo odreći. Braneći Istru i njenu multijezičnost, Jakovčić je ušao u verbalni okršaj s talijanskom europarlamentarkom Alessandrom Mussolini, koja je pod znak pitanja dovela poštivanje prava talijanske manjine u Istri. Htio bih vas pitati, da li znate da je danas Istra dvojezična, da je mojom zaslugom, osobno mojom zaslugom, i zaslugom, naravno, onih koji su podržavali tu politiku, danas dvojezičnost hrvatsko-talijanski službeno u Istarskoj županiji. Taj verbalni okršaj privukao je pažnju mnogih medija.
jednako kao i podatak da je Jakovčić pri samom vrhu popisa najaktivnijih europarlamentaraca. U svakodnevnim poslovima, na pripremi govora i prijedloga, te na organizaciji sastanaka, pomaže mu tim suradnika u briselskom i pulskom uredu. Već mjesecima sam među najaktivnijim zastupnicima u parlamentu i visoko plasiran na Map Ranking web stranici, međutim definitivno mi to nije najvažnija stvar. Ja samo radim i ništa puno više od toga. Radim sve ono što volim i što želim i što smatram da trebam činiti. Naravno da je puno važnije za mene i rad na Jadransko-Jonskoj strategiji i rad na teranu i rad na svim onim stvarima koji znam da su bitni za građane Istre, bitni za građane Hrvatske. To želim činiti i to ću nastaviti činiti. A ovo što sam i visoko plasiran i jedan od najaktivnijih u Europskom parlamentu, to je naravno, hoćete ili nećete, jedno veliko zadovoljstvo, jer biti tako visoko plasiran od 751 zastupnika ili zastupnice je ipak veliko zadovoljstvo. A posebno zadovoljstvo zastupniku Jakovčiću su i redovite posjete skupina građana njegovom uredu u Briselu. Među dosadašnjih 100 gostiju bili su i mladi Istrijani, gradonačelnici i vatrogasci. Nakon upoznavanja s radom Europskog parlamenta i razgovora s IDS-ovim zastupnikom, zajednička fotografija nezaobilazna je nakon dvodnevnog boravka u srcu Europe.